Hvaljen Isus i Marija, iskreni pozdrav želim vam uputiti na ovu petu uskrsnu nedjelju. Sve što je na svijetu potrebno je nekakve identifikacije. Stvari su upisane u nekim registrima, automobili imaju svoje registarske oznake, a mi ljudi imamo svoje osobne iskaznice sa jedinstvenim brojem i drugim bitnim podacima. U svakom trenutku netko može znati tko smo. To su na neki način izvanjski dogovoreni znakovi prepoznavanja. Pitanje je onda sljedeće. Koji bi to bio prepoznatljiv znak jednog kršćana? Je li to zvonik mjesne crkve? Je li to neka stara crkva koju su generacije prije nas gradile i obnavljale? Je li to možda skupina ljudi okupljena oko jednog čovjeka kojeg nazivamo župnikom? Naravno da ne. To nisu prepoznatljivi znakovi kršćana. A koji bi to onda bio znak povezanosti s Kristom? U Ivanovom evanđelju, koje imamo prilike slušati ove nedjelje, Isus kratko i jasno daje uputu ili savjet kako postati i ostati prepoznatljivim Kristovim učenicima, Kristovim nasljedovateljima i istinskim kršćanima. Kako kaže, ljubite jedne druge kao što sam ja vas ljubio. Prvenstveno ovo je poziv na davanje vlastitog svjedočanstva, svjedočanstva vjere u okruženju u kojem se nalazimo. Kršćanin svoj poziv, odnosno svoje poslanje, ne može vršiti u tajnosti ili privatnosti. Kršćanin je pozvan biti poput svjetiljke, a ona, da bi imala svoju funkciju, mora biti na nekom vidljivom mjestu. Svjetliti poput Krista znači prepustiti se njegovu vodstvu i vodstvu Duha Svetoga. To znači u svojem životu njegovati njegove plodove, plodove Duha Svetoga. Ljubav, mir, radost, uslužnost, dobrota, vjernost, samo su neki od tih plodova. Upravo su to znakovi po kojima se prepoznaje kršćanin. To je kršćanski identitet. Braćo i sestre, nastojimo svojim životom biti upravo Kristovo svjetlo ovdje na zemlji. Ostvarimo onoliko koliko je to u našim mogućnostima, s povjerenjem u Duha Svetoga. Imajmo ljubav jedni za druge, jer upravo po tome će nas drugi prepoznati kao prave i iskrene kršćane.